Projekt je nastao u okviru IPA programa, znači 4 komponente razvoja ljudskih potencijala i to onog dijela koji se odnosi na razvoj ljudskih potencijala kroz partnerstvo. I kao što znate, samo ovih posjetio, mi smo pred nekih mjesec dana imali u Dubrovniku jedan veliki događaj, a to je osnivanje Županijskog partnerskog vijeća za tržište rada i razvoj ljudskih potencijala, tako da je ovo na neki način jedna posljedična aktivnost takvog jednog projekta. I projekt se zove Razvoj pripravničkog programa kroz lokalna partnerstva u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Cilj i osnova programa, kao što sam naslov kaže, svodi se na stvaranje jednog programa pripravničke, ajmo reći, pripreme za ulazak u tržište rada. Naime, ocjena nas, kad smo donijeli, kad se rodila ideja u stvari kako će projekt izgledati, na što će se odnositi, bilo je jedna spoznaja da mladi visoko obrazovani prije svega prilikom izlaska sa fakulteta i kad dođu u situaciju da aktivno traže posao, jednostavno im nedostaju određena znanja, prije svega praktična znanja kad su u pitanju hotelski procesi, kad su u pitanju srednje razine upravljanja, menadžmenta u agencijama, u hotelima, u većim sustavima u svakom slučaju. Znači, teoretsko znanje da praktično u dovoljnoj mjeri ne. Znači, nema onog znanja koji im omogućuje da se odmah dolaskom u tvrtku mogu aktivno uključiti u radne procese i tako dalje. I onda smo na toj ideji koncipirali ovu projektnu ideju, razvili je projekt koji je to ugledao svjetlo dana. Projekt je vrijedan 61.000 eura, znači negdje oko 450.000 kuna. Sastoji se, kao što sam rekao, od 2 dijela u osnovi, znači 4 ciljane skupine, ajdemo reći tako, znači pored mladih visoke stručne spreme bez radnog iskustva, koji bi bilo negdje oko 15 uključeno u projekt. Druga ciljana skupina su oni koji čekaju posao duže od godine dana, također visoka stručna sprema, prioritetno. Treća ciljana skupina smo upravo mi, sudionici na projektu, znači Hrvatski zavod za zapošljavanje, Sveučilište u Dubrovniku, regionalna razvojna agencija Dunaja, Dubrovački centar za poduzetništvo, gdje ćemo i mi proći jedan dio obuke koja će nam omogućiti da kvalitetno upravljamo projektom i pratimo ovaj dio aktivnosti. I tu su još i predstavnici lokalnih vlasti, članovi koordinacijskog tijela i tako dalje. U tom praktičnom dijelu će nam pomoći najznačajniji hotelijeri iz našeg područja, prije svega Jadranski luksuzni hoteli, Valamar grupacija, hoteli Maestra, zatim Radisson, Vrtovi sunca, hotel Hilton Imperial i hotelsko poduzeće Carter, znači naši najrelevantniji hotelijeri, rekao bih, na ovom području, gdje će nam mladi steći ona osnovna praktična i dijelom čak i teoretska znanja koja nisu u dovoljnoj mjeri imali priliku savladati na fakultetu. Evo, ukratko, to je ono najnužnije u projektu. On će trajati godinu dana, već je na neki način današnjim danom i počeo. U stvari počeo je par dana prije, smo imali već jednu pripremni sastanak, a de facto osnovne aktivnosti kreću četvrtak i petak, kad imamo već prve radionice uz sudjelovanje jednog eksperta iz Nizozemske, kojeg sam dobio zahvaljujući našoj Sanji, koji će nam svojim bogatim iskustvom i znanjima upravo u ovom području, znači kako pripremiti netom završene studente za ulazak u svijet rada, pomoći. Ja se nadam da će to biti vrlo interesantno.
Evo, ja zahvaljujem na pažnji, na dolasku svima. Ispričavam se, nisam posebno predstavio naše drage kolege i prijatelje iz županije, Marijetu i Mata. Nadam se da nisam više nikog zaboravio. Marijetu se neće ljuti jer gotovo se viđamo svaki dan u nekoj od ovih ili sličnih aktivnosti, tako da su postali veći dio našeg najužeg suradničkog tima. Hvala još jednom svima. Sada pozivam Katarinu, koja je koordinatorica projekta u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, Katarina Krile, da vam kroz jednu kraću prezentaciju predstavi ovaj projekt. Projekt se zove Razvoj pripravničkog programa kroz lokalno partnerstvo u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Što je važno naglasiti ovdje taj termin lokalno partnerstvo, dakle uključivanje svih relevantnih dionika na tržištu rada u zajedničko rješavanje određenog problema. Partneri na projektu smo nositelji Hrvatski zavod za zapošljavanje, a partneri Sveučilišta u Dubrovniku, Razvojna agencija Dunea i Dubrovački centar za poduzetništvo. Neke stvari što smo potakli na ovakav tip projekta je već spomenuo gospodin Jasprica, to je prvenstveno porast broja nezaposlenih među mladima. Napravili smo jedno malo istraživanje prije početka projekta, pa smo došli do zaključka da poslodavci smatraju da visoko obrazovani mladi ljudi kada dolaze raditi u turizmu, da im nedostaju praktična znanja, dok mladi smatraju da im nedostatak radnog iskustva otežava nalazak zaposlenja u struci. I također smo primijetili jednu slabu poduzetničku inicijativu među mladima u nas u županiji. Naziv projekta je na engleskom malo dulji, Development of Graduate Student Internship Program through Local Partnership in Dubrovnik-Neretva County, tako da je službena skraćenica SIP za projekt, dakle Student Internship Program. Trajanje 12 mjeseci, vrijednost je nešto više od 60.000 eura. Cilj projekta opći je pridonijeti povećanju zapošljivosti nezaposlenih osoba bez radnog iskustva, a specifičnije olakšati pristup zapošljavanju i samozapošljavanju za osobe bez prethodnog radnog iskustva kroz pripravnički program i edukaciju za samozapošljavanje koristeći partnerski pristup. Ciljne skupine smo već spomenuli, važno je još nadodati da su i poslodavci također naša ciljna skupina, jer su i oni uključeni i mi smo im zahvalni na tome, u velikom broju su se odazvali sudjelovanju u ovom projektu. Konkretne aktivnosti, rekli smo, podijeljeni su u nekako dvije tematske cjeline, ovisno o ciljnim grupama. Prva jedna cjelina je namijenjena za mlade nezaposlene osobe bez prethodnog radnog iskustva u struci. Prva nekakva aktivnost je osnivanje jednog lokalnog partnerstva, što su zapravo predstavnici partnera uključenih u projekt, poslodavaca i jedinica lokalne samouprave, koji bi sudjelovali u jednoj edukaciji i također prezentirali neke vlastite modele kako poslodavci svaki posebno kako provode pripravnički program, dakle na koji način uvode novu mladu osobu u posao. I mi bi kroz jednu razmjenu iskustava kao i primjere dobre prakse iz inozemstva kreirali vlastiti pripravnički program. Dakle, nešto što je lokalno specifično i kreirano za potrebe našeg tržišta i za rješavanje problema naših mladih osoba visoko obrazovanih. Nakon toga bi 15 mladih bez radnog iskustva visoko obrazovanih prošli tu novi model prakse u partnerskim hotelima. Mi ćemo ih rasporediti tako da nastavimo da u svakom hotelu bude jedna osoba koja će uz vodstvo mentora proći rotaciju kroz različite odjele prema modelu za koji smo zaključili da je najkvalitetniji, da je najbolji, što će mladim ljudima omogućiti ne samo stjecanje radnog iskustva, ali stjecanje brojnih znanja koje nisu bili u mogućnosti steći u procesu obrazovanja. Nakon toga ide naravno evaluacija i izrada priručnika za poslodavce. Dakle, dalje bi promovirali naše aktivnosti prema drugim poslodavcima koji nisu uključeni konkretno sad u ovaj projekt. Institucije odgovorne za provedbu ovih aktivnosti su Sveučilište u Dubrovniku i Hrvatski zavod za zapošljavanje. Što
Što se tiče dijela projekta koji je namijenjen dugotrajno nezaposlenim mladim osobama visoko obrazovanim, on se sastoji od nekoliko modula edukacija, pa zamolila naše partnere da svaki predstavi aktivnosti koje će provoditi. Dakle, prvo je bilo osnove poduzetništva koje će Dubrovački centar za poduzetništvo realizirati. Dobar dan, ja ću vas svi zajedno pozdraviti. Ja sam Marija Krišić, predstavnica Dubrovačkog centra za poduzetništvo. Mi ćemo provoditi osnove, već će trajati 40 sati. Što se tiče osnova poduzetništva, bit će predavanje općenito o poduzetništvu, kako pokrenuti svoj vlastiti biznis, kako se poduzetničke vode. Svako od njih manje više će imati neku ideju kako tu ideju realizirati. Općenito će biti o marketingu, također poslovno planiranje. To je sve ono što će obuhvatiti u tih 40 sati, tako da to u osnovama poduzetništva. Dakle, mlade osobe će dobiti temelj, odakle krenuti, da. Za pokretanje nekog vlastiti. Da, svoj vlastiti biznis. Hvala. Zatim će imati modul edukacije upravljanja projektnim ciklusom koji će provoditi regionalna razvojna agencija Dunea, gospođa Melanija Milić. Dobar dan, ja vas lijepo pozdravljam ispred regionalne razvojne agencije Dunea i u ovom trenutku kad smo dobili projektni prijedlog, rado smo se uključili u ovaj projekt, u projektnu ideju i sudjelovali naravno u formiranju projektne ideje i projekt, prijavili i drago mi je da je prošao. Konkretno u aktivnostima okvira edukacija u Duneji će se odraditi trodnevni seminar, UCM, znači trening projektnog planiranja. Taj će program provesti moja stručna suradnica Andreja Novaković. Kroz 3 dana tih 15 ljudi će dobiti neke osnovne vještine u pisanju projekta za Europsku uniju, za europske natječaje i Europske komisije. Hvala lijepa. Zatim ćemo imati radionicu prezentacijske i komunikacijske vještine koju će voditi voditeljica Centra za profesionalno usmjeravanje studenata pri Sveučilištu u Dubrovniku. Dakle, kao što sam već napomenula, Sveučilište u Dubrovniku osim ovoj radionici je izuzetno uključeno i ovaj program realiziranja i provedbe stručne prakse. Nam Sanja mogla malo više reći nešto o svojim iskustvima dosadašnjim provođenju prakse i ovoj radionici. Zahvaljujem se na pozivu. Pozdravljam sve prisutne. Ja sam Sanja Živković, voditeljica službe za profesionalnu edukaciju i savjetovanje studenata pri Sveučilištu u Dubrovniku. Naravno, pozdravljam svih vas u ime Sveučilišta u Dubrovniku. Prvo bi se ukratko spomenula što ćemo raditi na tim radionicama. Dakle, one dolaze nakon prvog dijela gdje se uglavnom govori o tehničkim vještinama koje studenti bi trebali, odnosno dugotrajno nezaposleni, savladati, a u ovim radionicama ćemo se uglavnom koncentrirati na samo procjenu vlastitih kvaliteta i vještina, ukratko obraditi komunikacijske vještine što se tiče verbalne i neverbalne, dakle sve u cilju podizanja samosvijesti, budući da smo išli od pretpostavke da dugoročno nezaposleni visokoobrazovani ljudi, s obzirom da su izvan radnog procesa, vjerojatno im nedostaje samosvijest onome gdje su, što bi željeli dalje. To je bilo što se tiče radionice, koja je dakle dvodnevna. Naše iskustva sa organiziranjem stručne prakse bili su uglavnom u suradnji sa hotelima Maestro. Prije godinu dana organizirali smo u njihovim hotelima stručnu praksu za studente ekonomije i poslovne ekonomije. Stručna praksa se sastojala isto tako od praktičnog i teorijskog dijela, dakle dobili su i priliku da se upoznaju sa hotelskim procesima, a isto tako u suradnji sa profesorima Odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju organizirali smo jednu vrstu testova i načina kako će tu teoriju koju su učili primijeniti u praksi. Ali ono što je važno napomenuti da praksa nije obavezna prilikom studiranja ovih smjerova, dakle poslovne ekonomije i Sveučilištu u Dubrovniku. I cilj našeg projekta je također kada dobijemo jedan kvalitetan model provođenja prakse, da taj model preuzme sveučilište i zapravo bude jedan obavezni model stručne prakse prilikom studiranja, dakle jedan korak ranije da idemo, ne nakon što diplomiramo, nego da bude za vrijeme studija.
Posljednja radionica u ovom paketu edukacije, radionica koju provodi Hrvatski zavod za zapošljavanje, kako se predstaviti poslodavcu, gdje ćemo, nakon što Sanja podigne samopouzdanje i nauči kako komunicirati, se malo više koncentrirati na konkretnu intervju za posao, razgovor za posao, kako se pripremiti za intervju, na što treba paziti, na što ne treba paziti itd. I kroz ovaj paket edukacije, dakle rekli smo, prolazi 15 dugotrajno nezaposlenih, mladih, visoko obrazovanih osoba sa naše evidencije. I nakon toga također se provodi evaluacija kompletnog programa. Nakon što skupimo svoju evaluaciju, naravno popravit ćemo što smatramo da je potrebno, izmijeniti neke stvari, te na taj način dobiti jedan kvalitetan model uvođenja u posao. I to je to što se tiče aktivnosti u projektu. Da bilo kakva pitanja, ovdje su vam kontakt podaci, bilo šta, slobodno. Ja bih još jednom zahvalila našim partnerima koji nas zapravo uvijek podržavaju svim aktivnostima, to je dakle Dubrovačko-neretvanska županija, kao također i grad Dubrovnik koji podržava ovaj projekt. Tako da zajedno možemo puno toga promijeniti. Možda Katarina, da li treba reći dvije riječi od ovim ciljnim skupinama koje nismo dovoljno spomenuli, znači institucije i predstavnici lokalnih vlasti, da li bi trebalo nešto reći? Dakle, i predstavnici županije i predstavnici grada će također sudjelovati u edukaciji kako zapravo, dakle gdje će saznati primjere dobre prakse svjetske o modelima uvođenja u posao i onda ćemo zajedno izmijeniti iskustva s našim poslodavcima kako oni provode tu stručnu praksu, gdje će također oni dobiti priliku dati nam nekakve korisne podatke vezano za samu strategiju razvoja ljudskih potencijala, kako bi to mogli uklopiti, idemo prema tim ciljevima u samoj praksi, ali i da će im mogućnost da saznaju brojne korisne informacije koje mogu primijeniti kada zapošljavaju svoje pripravnike. Druga, dakle poslodavci, kojima još jednom neizmjerno hvala na sudjelovanju, su spremni ne samo se uključiti u projekt, njima će naše nezaposlene osobe biti i trošak. Dakle, usprkos tome oni su se uključili u ovaj projekt zato što prepoznaju važnost sudjelovanja u lokalnoj zajednici i razvoja ljudskih potencijala na duge staze. Dakle, ne gledaju samo kratkoročno profit, već razmišljaju malo dugotrajnije o razvoju kadrova. Ok, zahvaljujem Katarini, evo vas pozivam na pitanje o koliko ih ima. Nadam se da ste imali prilike shvatiti da je projekt vrlo interesantan, ja bih rekao vrlo potreban i svakako će doprinijeti da i naši mladi koji završavaju fakultete, koje evo, mi najprije srećemo ovdje nakon završenog fakulteta i svjesni smo toga koliko su u nekakvom strahu prilikom ulaska na tržište rada, koliko se boje tih praktičnih stvari koji čekaju. Vrlo često dolaze u poziciju da prije nego što počnu raditi moraju određene testove ispunjavati, određene spoznaje o radu tvrtki prezentirati i tu su velikim problemima. Možda je nedostatak i činjenica da u ovom trenutku u Dubrovniku nema stručnog studija do diplomskog i tako dalje. Na tragu onog što se događalo na studiju, stručnom studiju menadžmenta, turističkoj destinaciji i tako dalje. Ali u svakom slučaju ovaj projekt će biti jedna mogućnost da oni dođu do određenih praktičnih znanja i ja vjerujem, čvrsto sam uvjeren to da će model upravo ovakvog obrazovanja koji će projekt ponuditi biti sastavni dio jednog visokoškolskog programa u vrlo skoroj budućnosti. Ja se bar nadam, jer bez prakse jednostavno nije moguće
imati odgovarajuće kompetencije koje danas treba iskazati odmah ulaskom u proces rada, jer jednostavno naši hotelijeri, ne samo hotelijeri, nego i drugi poslodavci nemaju vremena znači jednu mladu visokoškolsko obrazovanu osobu uvoditi u nekakvom programu koji traje par mjeseci. Znate, nažalost, veći dio njih ulazi u svijet rada u nekakvoj sezoni, kad je hotel pun, kad svi procesi su aktivni i tako dalje, jednostavno se nema vremena dovoljno taj trenažni proces prolaziti sa svim tim koji ulaze u tvrtku. Ovo će biti znači jedan, ja se nadam, vrlo dobar način da oni krenu i da jako dobro sposobljeni uđu u svijet rada. Evo. Ja imam jedno pitanje. Izvolite. Postoji li određeni mehanizam, naime kad sad će završiti ta praksa, da poslodavac zadrži tog radnika ili jednostavno da odlučuje i situaciju na tržištu? Ako mogu ja reći, prakse još nažalost nema puno. U ovome praktične naše spoznaje su upravo na tragu toga. Naime, ja se nadam da većina vas zna da Zavod svake godine, pa i ove, potiče i provodi mjere aktivne politike u zapošljavanju, između ostalih potičemo zapošljavanje mladih bez prethodnog radnog iskustva. Upravo sutra na Sveučilištu u Dubrovniku, amfiteatru, u 11 sati je prezentacija svih tih mogućnosti. Ja vas koristim priliku da vas svih pozovem tamo da dođete, gdje će biti predstavljen taj projekt. Iskustvo govori da najveći dio mladih koji dobije priliku se zaposliti u pripravničkom programu i ostane. I to ne samo ovaj naš program, nego evo, grad Dubrovnik, nadam se, znate sigurno, provodi već godinu dana jedan projekt, nastavlja ga i 2011. koji se upravo odnosi na poticanje zapošljavanja mladih visoke stručne spreme bez prethodnog iskustva. Tijekom prošle godine ih je zaposleno negdje 40-ak, je li Lukša? Malo manje. Koliko? 30. Ali u pripremi ih je još nekoliko, to mi je rekao gospodin Perić neki dan. Uglavnom, iskustva govore da ako oni dođu u priliku da im se ponudi mogućnost pripravničkog stažiranja, da oni to objeručke prihvati, da najveći broj ostane i da se poslodavci za svakog onog ko se pokaže dobrim, zainteresiranim, vrijednim i tako dalje, nađu načina da ga i nakon isteka te subvencije zadrži. Čako se naše iskustva isto. Ja vam zahvaljujem još jednom svima na dolasku. Očekujem da ćete nas pratiti u svim ovim projektnim aktivnostima, prije svega naši partneri, u ovom slučaju i poslodavci s kojima uskoro surađujemo sve ove godine, ja sam nadam da će buduće, a na korist svih onih koji će na vrlo skoro tražiti posao, prije svega mladih nezaposlenih sa visokoškolskim obrazovanjem. Hvala medijima, pozivam vas sutra na sveučilište i u ponedjeljak u istom ovom prostoru imat ćemo tiskovnu konferenciju pred 4. sajam poslova koji se održava 2.3. na sveučilištu Dubrovniku također. Ja vas molim da dođete, da pratite sve naše aktivnosti, prije svega sada u promociji svih ovih mjera. Nama je cilj da one dođu do svakog poslodavca. Daćemo i priopćenje, evo, koristim to priliku sada, dok su nam partneri tu, možda da se stavi na web stranicu i razvojne agencije DUNE i na stranicu Centra za poduzetništvo i na stranicu komore i na stranicu jedne i druge. Jedno kratko priopćenje o našim mjerama, tako da je pravo šteta da ljudi u ovakvoj situaciji, kad je do zaposlenja teško doći, kad je nezaposlenost visoka, prava je šteta da ljudi ne koriste mogućnosti kojima stoje na raspolaganju, koje su jako interesantne, potencijalne i zanimljive. Evo još jedno hvala svima i pozivam vas na suradnju i buduće.